Slavonija bez svinja je kao more bez ribe, poručuju uzgajivači. Zbog afričke svinjske kuge do sada je eutanazirano nešto više od 13.000 svinja. Mnogi se pribojavaju za opstojnost hrvatskog svinjogojstva. Afrička svinjska kuga je u svim relevantnim radovima opisana kao najteža možda ekonomska bolest stočarstva današnjice, najveća ekonomska opasnost po stočarstvo kad govorimo o bolesti u cijeloj Evropskoj uniji, kao ona koja može ugroziti opstojnost svinjogojstva. I nismo ništa novo rekli. Na nama je poduzeti sve mjere, reagirali smo promptno, zona je teška za ljude, ali takva mora biti. Držimo to u nekim granicama, ali imamo epidemiju i mi moramo razrijediti populaciju, dignuti tamo gdje je moguće dignuti biosigurnost, ne baviti se svinjogojstvom u ovom trenutku gdje nije moguće i tu nekog drugog lijeka nema. O aktualnim mjerama i aktivnostima ukratko su nakon sastanka u Otoku izvijestili iz Nacionalnog kriznog stožera. Kad govorimo o popisima gospodarstava, onda je nešto više od, ako govorimo samo o popisima koje drže svinje, više od 7.000 već je gospodarstava obiđeno na ovom području. Sada se provode rekategorizacije, one su u tijeku, dakle svi oni koji udovoljavaju biosigurnosnim uvjetima, a što se tiče isplata naknada, ako to pitate, one su već krenule, prve isplate su već bile tijekom proteklog tjedna, tako da su svi uzgajivači koji su nažalost ostali bez svojih svinja zbog bolesti dobili i dobit će u što kraćem vremenu naknade za svoje gubitke. Treba zahvaliti svim ljudima i na strpljenju i na radu. Isplaćujemo naknade štete tempom, brzinom kojom je to moguće. U ovom trenutku niz je programa. Prvi program se počeo isplaćivati. Drugi program je na odobravanju pri Europskoj komisiji. Treći program, kao jedna mjera oporavka u kojima će se ljudima osim direktne štete pokušati nadoknaditi i dio izgubljenog očekivanog prihoda ili pomoć za neki drugu proizvodnju dok ne bude moguće opet svinjogojstvo se također priprema. Razmišlja se i o drugim mjerama koje bi pomogli i prerađivačima. Kako se moglo čuti, realno je zaočekivati da će kao i u drugim zemljama ova bolest ostati, ali u onim granicama koliko je moguće kontrolirati da što manje utječe na proizvodnju i preradu mesa. A što će biti s kolinjem u zoni ograničenja u Vukovarsko-srijemskoj županiji, prerano je govoriti.